Šta se to u onkologiji u zadnjih 10 do 15 godina promijenilo, laički rečeno? Promijenilo se, rekli bi, kompletno se zemlja zarotirala. Dakle, jako puno nije isto biti bolestan danas i prije 15 godina. Postoje baš istraživanja koliko pacijent zapamti na prvom pregledu. Ne zapamti skoro ništa. Mislim da nema i za doktora, ne samo za pacijenta, goreg scenarija. Znaš da postoji neki odličan lijek za tvoju bolest, a ne možeš ga dobiti. Dakle, neki ljudi idu na izgladnjivanje. I onda, on se izgladnjuje, možda je s tim on postigao neki efekt, željeni, ali je postigao i to da bude preslab, ne može se liječiti. Dobrodošli u Fit Gene podcast. Ja sam Amra Džeko. Sezonu otvaramo razgovorom koji mnogima znači mnogo. Jasno, ljudski i bez žargona. Sa mnom je dr. Davor Kust, specijalist onkologije i radioterapije, osnivač mreže onkologija.net i ljekar posvećen preciznom liječenju i informisanju pacijenata. U narednim minutama pričamo o tome šta pitati onkologa na prvom pregledu, koja je razlika između kemoterapije, imunoterapije i ciljane terapije, kako živjeti između tretmana, ishrana, san, kretanje, te zašto je važno prijaviti suplemente i biljne preparate. Dotaknut ćemo se i toga gdje tražiti pouzdane informacije kada je najteže. Ako ste ikada željeli razumjeti modernu onkologiju bez nagađanja, ostanite sa nama. Kratak podsjetnik, sadržaj je edukativan i ne zamjenjuje savjet vašeg ljekara. Davore, dobro nam došli i hvala što ste danas tu sa nama. Hvala na pozivu. Šta se to u onkologiji u zadnjih 10 do 15 godina promijenilo, laički rečeno? Promijenilo se, rekli bi, kompletno se zemlja zarotirala. Dakle, jako puno nije isto biti bolestan danas i prije 15 godina, definitivno. Sad, imamo više kategorija koje su se mijenjale. Možda najveći, recimo, napredak je postignut po pitanju lijekova za nekakvu uznapredovalu bolest, da bolesnike koji imaju metastaze i tako, Tu su nekakvi najveći pomaci. Jer prije smo išli po principu, laički rečeno, jedan lijek je za sve. Danas smo tu puno napredovali, izolirali ne samo koju bolest ima pacijent, nego i kakav je onda taj tumor, znači na nekakvoj molekularnoj razini. I naravno uzimamo u obzir i puno drugih parametara, tako da su se rezultati značajno popravili. Evo primjer, možda jedan od mnogih, recimo kod melanoma, zloćudnog tumora kože, gdje je pravilu ranije, ako gledamo prije 15 godina, ti pacijenti su živjeli praktički manje od godinu dana. Danas, znači sa ovim modernim terapijama, recimo da skoro 1/4 do 1/3 njih praktički možemo reći skoro da su izliječeni. Sad, naravno, mi nismo još sa tim zadovoljni, mi bi htjeli još, da sve ljude možemo izliječiti. Nažalost, to još ne možemo, ali u odnosu na prije to su stvarno, što se kaže, tektonski pomaci, Da, to je prva stvar. Druga stvar, recimo, promijenili su neki načini liječenja nekih bolesti. Evo, na primjer, opet, možda kod tumora crijeva, završnog dijela crijeva, prije je bio standard da se pacijent operira. Da. Tu, naravno, na taj način se bolest rješava, sve ok, imamo i neke negativne strane, ostaje ona vrećica i tako dalje. Danas većina tih pacijenata ide na kombinaciju zračenja i kemoterapije u trajanju nekih pola godine. I tu zapravo u dijela pacijenata uspije se to, na primjer, izbjeći uz opet iste rezultate nekakvog liječenja. Dakle, ono nije kompromitirano, A čak ima i dio bolesnika gdje se kompletno zapravo tim metodama ukloni tumor. Tako da ima tu puno se stvari promijenilo, ali generalno možemo reći da je više nekako personalizirani pristup, nije svi i da idu što na manje jednako. druge organe, samim tim terapijama, znači, brinemo se ili više, vrijeđati. tako je, točno. Znači, brinemo se puno više o nekakvoj kvaliteti života. To je jako važno. Prije je to bilo manje bitno. Danas sve više pridajemo i tome pažnju. Znači, ne samo rezultati, nego i posljedice za pacijenta. Kako pacijentu objašnjavate razliku između radioterapije, imunoterapije i ciljane terapije? Mislim, sve su različiti totalno pojmovi. Pa ovako, uvijek nekako s pacijentom se priča na način što je za njega relevantno. Ne idu svi pacijenti na sve tipove liječenja, generalno. Evo danas u vremenu gdje smo svi
baš smo spominjali malo prije, ali skloni da Google doktorima i onda, se susrećete često sa pacijentima koji dođu onako i ponašaju se, ne da kažem pametnije od vas, ali već sami možda nude neka rješenja. Kako se i s tim nosite, evo, kada govorite o samim razlikama i pristupu liječenja? Pa dobro, naravno ima pacijenata koji znaju više, koji znaju manje, ali ovako bi generalno rekao da pacijenti ipak, nemam puno takvih pacijenata jer je onkologija stvarno zahtjevna i ovo što i pacijenti mogu pročitati često je nekad, kako bih rekao, i kompleksno i opet završava kao nerazumljivo. Jer i liječenje samo je vrlo kompleksno. Znači vi za jednu bolest, za bilo kakvo stanje, nema jednog puta. Jel? Ima više nekih mogućih putova i to je zapravo liječnik da procijeni, opet s obzirom na sve te parametre i pacijenta i recimo koje on ima bolesti, koje lijekove pije, u kojoj je fazi bolest. Znači da se sve to uzme u obzir i da se nađe neki najoptimalniji put koji nije uvijek potpuno jasan ovako na prvu. Jel? Tako da ne može tu baš ovo što se kaže Google doktor previše pomoći, jel? A ja osobno volim kada je pacijent informiran, zašto ne, dapače, jel? Onda neke stvari možemo i preskočiti možda. Jel? Velim, ja se nekako trudim uvijek od svih, recimo i tih termina, objasniti ono što je za pacijenta relevantno. Naprimjer, ako se odlučimo za radioterapiju, da onda zna što je to. Ili ako se odlučimo za nešto drugo, opet da prođemo kako to otprilike izgleda, što je za očekivati, kako to funkcionira. Neki opet pacijenti žele znati više, neki manje, neki ne žele znati apsolutno ništa. Jel? Doktore, nemojte mi ništa pričati, ja vjerujem u vas, predajem se u vaše ruke. Mislim, dok drugi vole da u najsitnije detalje, čak neke bizarne koji možda uopće nisu relevantni, jel? Ali oni misle da će, ako sve znaju, jel, da će na neki način pobijediti bolest, jel? Tako da ima raznih ljudi, evo. Imunoterapija? Da, to su ovako, evo, možemo možda nešto ukratko reći. Koji su nam tipovi liječenja, evo, ako ćemo tako. Znači, imamo prvo kemoterapiju. To su lijekovi koji zapravo djeluju po principu, ima više mehanizama, međutim, generalno oni uništavaju stanice koje se brzo dijele. Tumorske stanice se dijele najbrže. To je jedna od njihovih karakteristika, tako da ti lijekovi naravno djeluju na ovaj dio. Problem je što je to liječenje neselektivno, znači uništava i druge stanice koje se brzo dijele, pa tu imamo nuspojave, jel, potencijalne. Recimo, može biti od nekakvih mučnina, ono što kažeš, pacijenti opadanje kose, pa problemi sa stolicom u smislu proljeva i što ja znam. Iako danas imamo jako puno potpornih lijekova, tako da većina pacijenata koji primaju kemoterapiju podnose to dobro. Znači, to nije kao u filmovima, jel? Pravilu pacijenti relativno normalno funkcioniraju. Onda imamo, znači, s tim da kemoterapija može biti primijenjena venski ili imamo neke lijekove peroralno, u obliku tableta. Onda imamo recimo ciljana terapija, to je pak, za razliku od kemoterapije koja nije selektivna, ovo je selektivno. Znači, da bismo se odlučili za ciljanu terapiju, moramo napraviti neki molekularni profil tumora, što bi značilo u pravilu analizirati recimo tumorska stanica koje ona ima na svojoj površini ili unutrašnjosti molekule, za koju se taj lijek može recimo to tako kao spojiti, jel? Kao neke kukice, evo možemo to reći, jel? Laički. Jer ako toga nema, lijek se nema na što spojiti. Znači, to koristimo da bismo ciljano dopremili lijek da se veže baš za to. Naravno, onda je tu poanta naći molekule koje su prisutne na tumorskoj stanici, a ne na zdravoj. Jer ako i na zdravoj, onda nismo niš postigli. Točno. A koliko je ljudima pristupačna ciljana terapija danas na našim prostorima? Pa je u određenoj mjeri, da. To su lijekovi, mislim, ima jako puno lijekova koji spadaju u tu skupinu ciljanog liječenja. To su stotine lijekova, doslovno, jel? I sad oni, naravno, kao i svi lijekovi, prije upotrebe prolaze kroz klinička ispitivanja. Znači, ispituju se na manjem pa sve većem broju pacijenata. Ako se pokažu uspješni, ulaze u kliničku praksu, jel? Dobro, sad ovi naši prostori naravno nisu napredni kao neke zapadne zemlje, Amerika pogotovo, gdje to ide najbrže. Tako da mi uvijek malo kaskamo. To je obično kaskanje od 5 godina ili više, jel? Ali ipak s vremenom, dostupnost lijekova čak nije toliko nužno loša, jel? Ali je, velim, to sve proces, mislim, to su lijekovi koji su svi skupi.
Dakle, to i za zdravstveni sustav opterećenje i naravno onda zdravstveni sustav kao takav naravno jako dobro razmišlja koje će lijekove uvrstiti u korištenje, jer to je onda dugotrajni nekakav Pa zato i trošak. pitam, znači nije baš široj masi dostupna. A, velim, Opet kako u kojoj zemlji. Recimo u Hrvatskoj gdje ja radim je dostupnost zapravo dosta dobra, iskreno. Dok recimo u Bosni, Srbiji, na primjer, koliko mi pacijenti, ili imam dosta pacijenata s tog područja, je to dosta lošije. I to je stvarno onda problem za pacijent. Mislim da nema i za doktora, ne samo za pacijenta, goreg scenarija. Znaš da postoji neki odličan lijek za tvoju bolest, a ne možeš ga dobiti. Mislim, pa to je grozno. Ovako kad nema, pa ajde, čovjek se pomiri, nema lijeka, jel? A ovo je, mislim, to je stvarno nezgodno, da. Tako da tu sigurno ima prostora da bude bolje, jel? Svakako. Koja ključna pitanja pacijent treba da postavi prije nego krene u proces liječenja? Pa dobro, mislim da je tu opet liječnik taj koji treba pacijentu sve prenijeti. Zašto? Zato što pacijent kad dođe, pogotovo na neki prvi pregled, taj pacijent ništa ni ne kuži. To je poznato. Znači, postoje baš istraživanja koliko pacijent zapamti na prvom pregledu. Ne zapamti skoro ništa. Doslovno. Znači, to je nevjerojatno. Neke najjednostavnije stvari, ja to vidim u praksi, znači pacijent ništa ne zapamti. Znači, poanta je da mu se ipak napišu neke osnovne informacije, jer to onda može pročitati. Jel? Tako da, recimo, na prvom pregledu to treba biti relativno lakši razgovor, po meni. Jel? Ali, dobro, naravno, pacijent se viđa s onkologom više puta. Jel? Poanta je po meni na liječniku ipak da usmjerava temu. Jel? Naravno, pacijent može pitati sve što ga zanima. Jel? A šta znam, neke bitne informacije su, na primjer, pa da pacijent zna kakvu bolest ima, kakva je prognoza, u kojem je stadiju, jel to naravno određuje, a mislim i nekako planiranje života, jel? Ja se nikad neću zaboraviti jedne pacijentice ona je bila onako poslovna žena, baš imala svoju firmu, uspješnu i tako dalje, onda se razboljela, dobila rak gušterače, to prošireni, izrazito. Koji je ono što se kaže iz punog zdravlja joj je dijagnosticiran. I sad, ja sam joj, mislim, u razgovoru smo se dotakli, naravno ona me pitala, tu su prognoze realno jako loše. Jel? Znači, ti pacijenti stvarno žive i kratko i mislim i uz terapiju nešto duže, ali opet ne baš dugo. Jel? I ona veli, pa kako, ja sam do sada radila 12 sati dnevno, kako da sad prestanem živjeti. Razumijete, teško je odgovoriti na to pitanje, jel? Ali je opet po meni bitno da pacijent zna što ima, jer bolje nego da ga sutra iznenadi, pa kako ja to nisam znao. Znači, to su neke, s tim da recimo u tim prognozama po meni to nije baš, kako bih rekao, relevantno spominjati možda u tom smislu, što je recimo u Americi idu vrlo direktno. Znači, kažu imate rak gušterače, vi ćete živjeti 12 mjeseci. Nema duše. Tako je, ali ne samo to, nego uvijek ima pacijenata koji iznenade, koji žive i dosta kraće, a i dosta duže. Tako da to nije baš zahvalno. Ali opet pacijent treba znati s kakvom se bolešću nosi. Treba znati koje su mu opcije liječenja. Zašto? Nekad imamo više mogućih opcija liječenja, koje ne mora jedna biti lošija od drugih. Jedna može nositi jedno, druga može nositi drugo. Jel? Recimo, rak prostate može se liječiti. Ako je na prostati operaciju, može se liječiti zračenjem. Uspješnost je ista, ali jedno ima jedan tip nuspojava, drugo drugi, odnosno nekih posljedica. Sad nekom je bitnije jedno, nekom je drugo. Jel? Tako da to su po meni neke stvari koje treba raspraviti s pacijentom, ali po meni je tu i doktor da pokrene te teme, a dobro, naravno, neki možda to ne rade, pa je u redu da pacijent pita. Naravno. A kako pacijent da razumije upravo razliku između kurativne u odnosu na palijativnu? Kako im objasniti tu razliku da bolje razumiju sam tok liječenja? Dobro, to je znači sad pitanje kad krećemo u liječenje, koja je svrha liječenja? Kurativno bi značilo ako imamo bolest koja se potencijalno može izliječiti. To bi značilo to. Dok palijativna je recimo, dakle nije cilj izlječenje, nego je cilj smanjenje simptoma. Na primjer, evo pacijent koji ima, što se recimo od palijativne terapije dosta primjenjuje, radioterapija, odnosno zračenje, metastaze na kostima. Pacijent koji recimo ima metastaze na kostima, ako su bolne, onda sa tim zračenjem mogu se bolovi smanjiti. Znači, tom zračenju nije cilj da izliječi tu metastazu, niti može. To su doze koje nisu za liječenje.
nego da se smanje bolovi. Života. Tako je. Mislim, što je jako važno. Da. Zato ja kažem, mi uvijek svakom pacijentu na neki način možemo pomoći. Jel sad, nažalost, onkologija još uvijek nije struka gdje ćemo mi reći većina bolesnika ili svi će se izliječiti. Jel? Ali svakom se može na neki način pristupiti i popraviti situacija. Jel? Ali je bitno znači, da odredimo i cilj liječenja i da pacijent zna koji je. Jel? Kada tražiti drugo mišljenje i u kojim situacijama ga vi preporučujete da pacijent potraži drugo mišljenje? A dobro, to je vani, recimo to opet neki standard. Ljudi kruže oko doktora. Ja sam baš pričao sa jednim gospodinom, on je u Americi, ne znam više točno gdje, nije ni bitno, gdje je on za svoju majku, traži mišljenja i on je bio već kod jedno 5 doktora praktički i sad on je mene kontaktirao da vidim što bi ja rekao oko toga. I to je nekako kao i normalno. Kod nas nije, iskreno. Meni dolazi dosta pacijenata za drugo mišljenje, ali sam primijetio da recimo i dosta kolega, na primjer, nije baš voljno. I nekako čak i kad pacijent svom liječniku kaže da bi htio drugo mišljenje, to nekad dožive kao... Uvredu. Pa da, kao neki čin nepovjerenja, valjda, jel, kako sad ti ne vjeruješ meni, ideš kod nekog drugog, ali to ja ne gledam opće tako. Ja recimo, kažem svojim pacijentima, vi ako trebate drugo mišljenje, idite gdje hoćete. Možda neko smisli nešto bolje. Dobro, to je možda sad pitanje ega nekakvog isto, ali možda nije uvriježeno toliko. Po meni, ovo su kompleksne bolesti i nije nikad loše čuti razmišljanje nekog drugog. Zašto? Mislim, u konačnici čuli ste mišljenje. Opet ne morate ga poslušati, jel? Odnosno napraviti po tome, jel? Ali imate neku možda dodatnu informaciju. I opet se možemo vratiti na prve opcije. Tako je, točno. Šta pacijent praktično dobija od multidisciplinarnog tima? Onkologa, psihologa, radioterapeuta? Evo, spominjali smo malo prije taj psihološki pristup, koliko je možda bitan. Je li uz ne da kažem sinhronizirano, ali uz terapiju, je li odmah savjetujete i taj neki psihoterapeutski pristup, odnosno dodatne terapije u tom smislu? Da, savjetujem s jedne strane, a s druge strane pacijenti za to uglavnom nisu zainteresirani. Evo mogu reći. Znači, u našem podneblju ići psihologu, psihijatru i tako dalje je oznaka da nisi normalan. Pa čak ni kad imaš malignu bolest. Jel? Tako da, evo, iz svoje prakse, ja u timu imam i psihologa i psihijatra i u pravilu svima savjetujem da idu, jer u konačnici nema štete. Jel? Znači, to svaki pacijent sigurno da ima i neke loše emocije vezano za to. Često ćemo čuti i svjesni smo, ja sam svjesna, vi ste sigurno svjesni koliko je taj psihološki pristup bitan u ovoj vrsti i bolesti, izlječenja i samom toku liječenja. Tako da... Pa je, ali mislim, je moćna naprava, jel? Znači, sad ne bi išlo tako daleko da mi možemo izliječiti rak sa razmišljanjem, jel? Što ima pacijenata koji vjeruju čak i u to, ali da možemo povoljno utjecati na, recimo, podnošenje terapije, na sveukupno bolje osjećanje, na neke pozitivne možda momente, apsolutno možemo. Ali velim, generalno pacijenti, po mom iskustvu opet, sad sigurno da ima i drugačijih primjera, odbijaju. Da, nisu baš pretjerano skloni. Nisu baš pretjerano. A što se tiče, tog multidisciplinarnog pristupa, to je jako važno. Jer tu je poanta, znači da nije jedna osoba, ono što se kaže one man show, nego ima nas 5 ili 10, jel? I sad, ja mogu recimo kao jedan liječnik i sigurno da se dogodi da pogriješim. Sad, ako je nas 5, vjerojatno će neko, ja sam za sebe, naravno nemam kako primijetiti, jel? Ali nas 5 pa ću reći, pa gle, možda to nije najbolja ideja, ajmo pogledati ovo, jel? Se kaže 5 glava je pametno, 2 od jedne, da. Točno, a obično su tu ljudi drugačijih struka, pa automatski svako u svom području. Jedno točno, drugo. I to je, recimo, taj multidisciplinarni pristup se jako forsira i to je isto jedna od stvari zašto su rezultati isto krenuli na bolje. Sigurno. Ishrana, kretanje, san, znamo da je lifestyle generalno i u prevenciji i samom toku liječenja jako bitan. A šta je siguran minimum i gdje ljudi najčešće griješe? Pa ljudi se najviše od toga svega interesiraju za prehranu. Tu recimo, evo, nasuprot psihologiji, za prehranu su svi zainteresirani.
Znači, to ljudi jako puno polažu u taj dio. To je minimum da. koji možemo napraviti u samom startu. Ok, slažem se, to je bitno, ali ja bih rekao da ljudi tu više, kako bih rekao, pacijenti u tome dijelu pokušavaju uvijek nešto promijeniti, učiniti, što je ok. Ali rekao bih da mogu puno više pogriješiti nego da ne naprave ništa. Zašto? Jer su ljudi skloni nekakvim, često opet po mom iskustvu, mnogi njih radikalnim nekakvim rješenjima. Naprimjer, ješću samo kuhanu hranu. Ili ješću samo sirovo voće. Odmah se meso prestaje jesti. Da, mislim, ok. Činjenica je da neki tipovi hrane, i znamo svi što je nezdrava hrana, jel, opet, to je, mislim, nije neka velika znanost. Sad pitanje je kad pacijent već dobije bolest, je li to toliko relevantno u tom trenu, jel, on je već obolio, jel? Prehranu da bi se baš bolest izliječila isto, mislim da je to malo bajka, jel? Sad, velim, pacijenti neki su skloni tim radikalnim promjenama. I onda tu znamo imati problem. Zašto? Jer pacijenti, ako idu na nekakvo liječenje... Oslabi im imunitet, jel? Tako je, znači oni mogu biti preslabi. Dakle, neki ljudi idu na izgladnjivanje. I onda, ok, on se izgladnjuje. Možda je s tim on postigao neki efekt, jel, željeni, ali je postigao i to da bude preslab, ne može se liječiti. I onda on meni dođe na pregled, ja kažem, žao mi, ali ja vam ne mogu dati lijek. Vi ne možete izdržati to. O tom se radi, jel? Tako da po meni, recimo, pristup u prehrani, ok, mogu se uvijek napraviti nekakve male korekcije, ok, možda evo i neki od ovih testova može apsolutno tu pomoći, ali to treba biti postepeno po meni i da se ne napravi stres za organizam, koji onda može imati u konačnici više štete, unatoč to možda je pacijent promijenio prehranu na bolje. Ali to može zapravo nama pokvariti put. Evo, iskreno. A suplementi, što se tiče suplemenata i biljnih preparata, koje informacije obavezno treba podijeliti sa pacijentima? Pa dobro, mi kao doktori moramo znati, većina pacijenata uzima nešto od suplemenata. Dakle, u to isto pacijenti imaju veliku želju da nešto... To je zapravo, ja bih rekao da je to više neka psihološka želja preuzimanja kontrole. Ja to tako shvaćam. Ja ću učiniti nešto da popravim svoje šanse. To je dobro, da. Može biti dobro, može biti loše ako uzmem neki suplement koji je štetan. Ali velim, ja shvaćam tu potrebu. Tako da generalno nemam niš protiv. Realno većina tih suplemenata zapravo nema nikakvu svrhu. Iskreno govoreći. Bar se ne zna za sada da imaju. Jel? A neki od suplemenata mogu djelovati i štetno. Naprimjer, evo mi smo imali primjere pacijenata koji uzimaju one preparate sa gljivama, da im je došlo do oštećenja jetre. Gdje smo se mi pitali što se događa, zašto ta jetra radi loše, jel? Onda gledamo nije od lijeka, nije, onda je ispalo da... Koje gljive? Pa imaju ti preparati, ja sad ni ne znam te detalje jer se ne bavim. One kisele gljive nešto, ne? Ne, kisele, to su baš kao lijekovi, jel? Recimo to tako za onkološke bolesnike, podizanje imuniteta i šta znam. A generalno većina tih preparata realno nije ispitana. Pacijenti što najčešće pitaju. Mogu li ja uzimati, ne znam, XY iz ljekarne, preparat, uz terapiju? Realan odgovor je ne znamo. Nijedan od tih preparata nije ispitan kako funkcionira uz, ne znam, kemoterapiju, imunoterapiju ili nešto treće. Mi ne znamo. Mi možemo pretpostaviti da vjerojatno nema nekih interakcija. Tako da to je malo onak siva zona. Jel? Ja osobno nisam protiv, ali to nekako kažem pacijentu, to je na vas. Da. Umor, mučnina, bol. Koji su prvi koraci samopomoći kada se treba javiti liječniku? Pa dobro, ako je to posljedica nekakvog liječenja, onda se treba javiti onkologu, sigurno. Mi, ono što smo spomenuli i ranije, danas imamo jako puno potpornih lijekova gdje, recimo, te nuspojave se u velikoj mjeri mogu riješiti. Bilo da su posljedica lijekova, što je često, ako je u pitanju mučnina, jel? Bilo da su posljedica bolesti same, kao što su bolovi. Jel? Tako da mi u velikoj mjeri to možemo riješiti. Sad, dobro, naravno, bitno je da pacijent prijavi. Pacijenti koji su na liječenju, oni realno i dolaze u nekakvim intervalima od tjedan do, recimo, 4 tjedna, jel? Na svoje cikluse liječenja.
pa onda uvijek imaju priliku nešto reći. Naravno, ako je neka hitna situacija, mogu uvijek doći na hitni prijem bolnice, gdje se liječe, pa će im se pružiti neka hitna skrba, a dalje će onkolog preuzeti. Ali bitno je, mislim, ne bi vjerovali koliko ima pacijenta koji što se kaže, trpe. Pa nije tak strašno, skoro da umru, doslovno. I onda dođu i onda naravno je to i kompleksnije za riješiti. Kad dođe u nekakvoj fazi da je to već... Ali evo, spomenuli smo malo prije, neko ne želi da zna, neko ne želi ni da ode na kontrolu ili krije simptome i nažalost često dođe do situacija kada već bude prekasno ili kada su ti simptomi već pokazatelji nekog stadijuma koje je teže liječiti ili ga nije moguće liječiti, nažalost. Kako razgovarati s porodicom i djecom i kako im prenijeti tu vijest? Šta olakšava vama kao liječniku, a šta otežava? A dobro, naš je zadatak razgovarati sa pacijentom. Jel? Sad obitelj je tu naravno bitna, jel? Ali mi nismo direktno, kako bih rekao, vezani uz obitelj. Jel? Ima recimo, evo što mogu reći ovako, ima dosta obitelji koje, kako bih rekao, sad pojavio se pacijent unutar obitelji, sad ostatak članova, jel, kaže, znaju letiti onako u ordinaciju, pa nemojte mu reći što ima. Sad, to možda dobra tema za reći, da zapravo to je loše. Ja znam da ljudi pokušavaju zaštititi tu osobu, ali zapravo si rade medvjeđu uslugu. Jer ono što smo i pričali, znači pacijent koji ne zna što mu je, niti se može pripremiti na ono što dolazi, niti može adekvatno proći kroz liječenje, niti kad dođe do komplikacija, on ne zna gdje je. I imao sam više slučajeva gdje je zapravo tako obitelj kad je sakrivala od člana obitelji da je bolestan, na kraju kad je on saznao da su oni vrlo žestoko posvađali. I to onda budu dosta grde situacije. Tako da ja osobno uvijek sam za to da se pacijentu kaže i jednostavno ne prihvaćam to da pacijent ne zna što mu je. A sad, to se naravno može reći na ljepši način, to se ne mora reći na način vi ćete umreti za mjesec dana. To naravno nije primjereno, jel? Ima način na koji se to kaže i naravno uvijek da se da i neka nada koja uvijek realno i postoji, jel? A dobro, obitelj je opet naravno bitna sa strane potpore pacijentu. I to se vidi isto, recimo, neki pacijenti dođu sa obitelji, neki dolaze potpuno sami, a realno njima je teže, jel? Sve je to lakše ipak kad imaš nekoga na ovaj ili onaj način koji ti može dati nekakvu potporu, jel? Kako onkolog, spomenuli smo i nadu, kako onkolog gleda na strah i nadu i gdje je pravi balans koji se tu može naći? Pa dobro, to su sve normalne emocije. Pacijenti, rekli smo, oni na prvom pregledu su znači, izgubljeni u svemiru. Znači, oni ništa ne razumiju. To je nevjerojatno. Znači, doslovno im kažete, evo čaša na stolu, on gleda u tu čašu, misli, to je lopta. Tako da, ali ja im uglavnom i kažem da je to potpuno normalno, sve što osjećaju realno i je. Znači, svi pacijenti su u šoku. Od onoga koji ima nekakvu najgoru bolest do onoga koji ima, evo, jučer sam pričao sa mladom ženom koja ima nekakav polubenigni, maligni, nešto mislim, gdje će se to 99% riješiti bez problema, ona je prestravljena. I normalno, ona ne gleda druge, ima sad gorih od mene, ona gleda sebe, ja imam to i meni je to grozno, jel? Tako da sve to normalne emocije koje, velim, opet zato je bilo dobro da se ljudi više malo aktiviraju oko te psihološke potpore, što, mislim, mlađi su čak tome skloni, čini mi se, starija populacija, velim, više na ovu stranu, joj, pa nisam lud, što će mi to, jel? Šta pacijentu najviše olakšava svakodnevnicu u tim prvim sedmicama od dijagnoze? Kada, prođemo taj inicijalni prvi razgovor i suočimo se sa realnošću. A vjerojatno je svako drugačiji. Svako ima svoj način kako to i prihvaća, kako se nosi s tim, tako je. A mislim da je bitno da se pacijentu da određena potpora, jel? Ono što se ja trudim, nekako da im prenesem poruku, ok, imamo to što imamo, što god to bilo, jel? Idemo se boriti sa tim, napravit ćemo sve što možemo. To je recimo neka rečenica, jel? Jer to smo ispominjali. Svakome možemo pomoći u većoj ili manjoj mjeri. Tako da tu je neko ipak, što kaže, svjetlo na kraju tunela. Znači ne idemo unazad, idemo unaprijed. I mislim da to pacijentima puno znači. Naravno, ako se pacijentu pristupi previše negativno, to sigurno da nije dobro i za cijeli taj proces dalje. Jel?
Tako da je to malo i delikatna tema, jel, i razgovori. Mislim da je dobro za pacijente kao takve da se malo iskrenu misli možda sa nečim da se bave, jel? Neko ko ima neki hobi i tako dalje, ali vi kad sjedite doma, jel? Sad se, na primjer, bolestan i sjediš doma i gledaš u zid, i o čemu ćeš razmišljati? O svojoj bolesti. Logično, jel to ti je nešto najbitnije. Jel? Treba si malo skrenuti misli, baviti se sa drugim stvarima, pokušati koliko toliko normalno živjeti. Da. To je i neka poanta. Jel? Što se tiče ranog otkrivanja, koliko su preventivni pregledi i rani ti nalazi? Mislim, znamo koliko su bitni, ali u kojim situacijama, u kojoj količini su zaista presudni za rano otkrivanje i samim tim uspjeh liječenja? To je otprilike kao ono pitanje za psihologa. Znači, jako su presudni, a s druge strane na našem podneblju ljudi ne idu baš na te preglede. Evo, i to je onako stvarno šteta. Jer, evo recimo za... Mnogi ljudi se i boje odgovora. Možda znaju, svjesni su da se nešto dešava, ali ja ne želim da znam. Koliko sam puta ja od članova porodice, familije čula, ja ne želim da znam. I da sam bolestan, neću to znam. I neću da idem doktoru i, nažalost, često bude kasno. Da, to je na neki način izbjegavanje odgovornosti, što nije baš zrelo, realno. Jel? Ali dobro, velim, svako je odrastao i donosi svoje odluke. Jel? Činjenica je da kod nas, znači, na te preventivne programe ljudi se slabo odazivaju. Slabo. Evo, primjerice, ne znam, za debelo crijevo imamo preventivni test. Mislim da je u Hrvatskoj oko 20 do 30% ljudi se odazove na pregled. Znači, besplatno je, sve je dogovoreno, pretraga koja nije ništa posebno, može ti stvarno spasiti život, a ljudi ne žele. I ima puno, stvarno, baš ovo ne želim znati. Evo, dok ne dođemo u situaciju, nažalost, niko ne pomisli da se može naći u takvoj situaciji, ali u stvari svima nam se može desiti svakakav scenarij. To je jako česta bolest, tako da svatko nas može oboljeti. I treba biti odgovoran. U konačnici, smisao ranog otkrivanja je što? Znači, nije prevencija. Jel? Prevencija je jedno i ona je prvi korak. Apsolutno. Zdrav život i sve što možemo. Rano otkrivanje, znači, smisao je ako se bolest pojavi ipak, da otkrijemo u ranoj fazi, kad je lako rješiva. I ne samo uspješno, nego i bez nekih trajnih posljedica po organizam. Što je isto važno. Kako razlikovati medicinske genetske testove vezano za dijagnozu i terapiju od wellness testova, odnosno testova koji će nam ponuditi, odnosno informacije tih testova ponuditi što bolji kvalitet života, kada naravno te smjernice počnemo primjenjivati? Da, znači razlika je u svrhi testiranja. Dakle, u onkologiji se sve više koriste i danas je to već jako prošireno. Genetski, odnosno genski testovi, jel? Kako za koju svrhu. Znači imamo dvije poante. Prva je vidjeti je li neka bolest, što obično pacijenti prvo pomisle kad se takvi testovi spomenu, je li moja bolest nasljedna, odnosno, ne znam, neko moje imao bolest, je li nasljedno. To je jedno, jer rak može biti nasljedan. Iako najčešće nije to isto. Znači, kaže se manje od 10% tumora da je nasljedno. Ili u prevodu 90% nije. Dakle, rijetko je. Jel? Ali to prvo padne pacijentima na pameti i dobro, to naravno ima smisla kod nekoga koji ima takozvanu opterećenu obiteljsku anamnezu, znači više članova obitelji, što su ranije oboljeli, što su bliži po srodstvu i tako dalje. Ono što se danas više radi je u smislu biranja terapije. Znači, terapija prema genskom profilu. To je ona priča sa ciljanom terapijom, što smo rekli, dakle, svaki ciljani lijek ima određenu, zato se zove ciljani, ima određenu ciljnu molekulu na koju se veže. To je onaj princip, kaže se ključ brava. Znači, lijek je ključ, a to je zapravo nekakav poremećaj u stanici, je brava. Ako te brave nema, ključ možete gurati, razumijete, u bravu koja ne funkcionira. Jel? Smisao genskog profiliranja je da se nađu brave koje pacijent ima, pacijent može imati jednu bravu ili njih više, i onda da izaberemo ključ koji je najbolji. Jel? To je nekakva poanta. Ovi, s druge strane, testovi, takozvani wellness, što ste rekli, jel? Tu je smisao možda vidjeti sad za onkološke pacijente, što možda je nekako najsmislenije, vezano za prehranu.
kako prilagoditi svoju prehranu. Ali kako određeni suplementi, vitamini, Tako minerali je. utiču, Znači, kako se apsorbiraju da bi točno. taj imunitet organizam održavao što Točno boljem kako će stanju. organizam reagirati na to, a opet da pacijent sačuva nekakvu svoju i energiju, funkcioniranje normalno, da ono bude što bolje, kako da se on osjeća što bolje, jel? I jasno, tu možemo možda razmišljati o nekim suplementima koji za pojedinačnu osobu mogu se pokazati kao bitni, jel? Kao neki dodatak. Ali kada dođe do izlječenja, da održavamo, jer uvijek onkološki pacijent uvijek nekako ostaje, onkološki pacijent. Uvijek smo tu... slažem se. Znači, iza, recimo, liječenja uvijek slijedi praćenje pacijenta, nažalost, jer se uvijek može dogoditi da se bolest vrati, jel? Tako da smisao opet ti kontrole je kao ono prije što imamo rano otkrivanje. Ako se bolest vrati, da to znamo što prije. I tu naravno se prati određeni nalazi i neki suplementi tu mogu biti korisni. Recimo, na primjer, kod debelog crijeva bitan je vitamin D, koji je po nekim istraživanjima povezan i sa rizikom razvoja bolesti, tako da, na primjer, pratiti vitamin D i da on bude u nekakvim normalnim vrijednostima je važno. Kao jedan primjer, jel? Ima ih naravno još. Koje bilješke i rezultate je korisno voditi i donositi na kontrolu? Pa ovako, tu je možda bitno, ako je pacijent na nekakvom liječenju, da prati svoje nuspojave. Jer nama je zapravo najbitnije kad pacijent dođe, jel, na primjer, on se sad liječi, primi lijek, ide kući, pa ponovo dolazi, za 2 tjedna. On kad dođe, mi ga pregledavamo da vidimo kako, je li se promijenilo nekako njegovo stanje, je li imao neke probleme. I onda je naravno jako važno da kaže kako je to liječenje bilo, odnosno mi kažemo kako je podnio terapiju. Jer ako je imao neke probleme, to može biti bitno iz više razloga. Znači, ti problemi mogu biti vezani uz lijek, što opet može nama nalagati, neki simptomi mogu biti jako važni. Recimo, pacijent primi kemoterapiju, razvije visoku temperaturu. To može biti prvi znak takozvane febrilne neutropenije. Znači da je pao imunitet i bolesnik je navukao neku infekciju zbog toga. I to je zapravo, kako bi se reklo, životno ugrožavajuće stanje koje se onda liječi venskim antibioticima i tako dalje. Evo jedan primjer. Znači bitno je da pacijent kaže što mu je bilo, jel? Ako mu je nešto bilo. S druge strane, ako je sve prošlo dobro, naravno da i to kaže. Onda opet neki od tih znakova mogu biti opet isto, nažalost, povezani i sa time da bolest napreduje. Jel? Primjerice, ako pacijent primijeti teže diše, jel, ima rak pluća, teže diše tijekom terapije, može biti znak da bolest ide dalje. To je opet nama onda bitna informacija da znamo, jer ako neko liječenje ne funkcionira, onda da ga ne dajemo, jel, on nema svrhe nikakve, a radi štetu. Jel? Koja su 3 najčešća mita o liječenju koja biste voljeli razbiti? Pa sad, 3 ovak mi baš iz glave ne pada, ali recimo jedan od ovako najčešćih mitova koji pacijenti spominju, ako je prirodno, onda je sigurno. Što je potpuno krivo. Znači, potpuno krivo. Znači, pacijenti smatraju za neke te biljne pripravke, ili ne znam, ima tih travara i šta znam, da je to automatski sigurno, što nažalost se pokazalo da nije točno. Dobro, ali je to vama ok uz tradicionalnu vašu terapiju da pacijent koristi, pa da ne čini štetu? Ovisi što. Ali da li možete znati, jel? Šta je u stvari? Pa zato je bitno da nam pacijent kaže što točno uzima. Jer kao prvo, neke stvari mogu biti u koliziji sa liječenjem. To je isto. Da, spomenuli ste, da. Razne, evo recimo što se spominje možda, evo što pacijenti češće uzimaju CBD ulje, THC, recimo sa imunoterapijom ima nekakvih istraživanja koje pokazuju da je to problematično. Na primjer, jel? A pacijent će reći, pa to sigurno je dobro, ja ću to probati, želim nešto učiniti, a može napraviti štetu. Tako da nije automatski istina. Može biti, jel? I generalno prirodni proizvodi, što se kaže prirodni, ako je pitanje što je danas prirodno, jel? To bi isto trebali možda definirati. Generalno nemam niš protiv, ali ima i nekih situacija gdje to nije dobro, jel? Ili evo recimo ti mitovi, ovo sa prehranom ću izliječiti rak, imao sam nedavno pacijenticu koja je isto ovako teško bolesna, pa mi je rekla, ok, ja ću se moliti pa ću se izliječiti. A velim, dobro, ok, radite to, dapače, jel? Sad, koliko je to objektivno, jel? Dobro, svako ima nekakav svoj princip
kako mu se možda i najlakše nositi sa cijelom tom pričom i ja to poštujem, apsolutno nemam tu problema. Ja se trudim pacijentima na neki način reći što je po meni objektivno, a ovo sve drugo, naravno, nije sve u našoj moći, niti mi sve znamo. Tako da, po meni je u redu da pacijenti i probaju neke stvari, pa makar i bile mitovi, uz nekakvo standardno liječenje, ako se ne kosi, naravno, sa tim, zato mi je bitno da znam što je to. Jel? Šta biste poručili osobi koja danas dobije dijagnozu i kako da krene u sve to, kako da se počne nositi sa cijelom situacijom? Evo možda nekih 5 ključnih koraka. Pa recimo ovako, šok, ljutnja, nevjerica, to je sve normalno i ok. To je možda prvo. Možda zvuči banalno, ali kad se osoba razboli ne shvaća možda da je to normalno. Znači i to dodatno još ljude opterećuje. Znači to je normalno. Svi su pod šokom, naravno nikom nije drago kad je bolestan. Jel? Druga stvar možda, najbitnije ne gubiti vrijeme. Znači javiti se liječniku. Ljudi znaju kretati u neke onako bizarne pokušaje, sve to ok, ali javite se liječniku da se krene, jer sve to i traje. Ja znam da svi bi htjeli sve isti dan, to naravno, koliko god bilo doktora i uvijek pacijenata ima više, zato treba krenuti. Liječnički tim je uvijek tu da pomogne i ono što smo rekli, znači uvijek se može pomoći. Bitno je napraviti neki plan, držati se plana, pokušati živjeti zdravo koliko se može i nadat se najboljem, treba razmišljati pozitivno. Jer uvijek može biti pozitivan ishod, makar bio scenarij najcrniji. Ja sam imao grozne pacijente koji su, evo, ne bi niko rekao da će biti živi, a živi su. Ima i čuda da se desi. Apsolutno. Znači, ima pacijenata koji nevjerojatno i na iznenađenje odlično reagiraju na liječenje, gdje je neka situacija koja u početku se čini potpuno nemoguća, ispadne na kraju pozitivno. Evo. Treba vjerovati. Koliko je vama kao onkologu bitno kada vam dođe pacijent koji je uradio jedan wellness test kao što je FitGene, gdje je dobio informaciju svojih gena za što bolju optimizaciju zdravlja, dobio podršku, odnosno dobio informaciju da kroz nutrigenetiku može da živi najbolju verziju sebe i dolazi sada vama kao onkologu sa problemom? Pa dobro, nama je uvijek bitno imati što više informacija. Dakle, evo, na primjer, dođe pacijent, ima ultrazvuk abdomena, što mi je? Nemam pojma. Ako smo to povezali da ima biopsiju, da ima snimljen CT, već znamo više. Ako smo napravili kolonoskop... Znači, to su neki slojevi, tako i ovo. Dakle, svaka informacija nama znači puno. I možemo, što imamo više informacija, dati i mi bolju, precizniju preporuku i biti uspješni. Tako i ovo. Recimo, takav tip testova nam može biti koristan, možda najviše vezano za prehranu, za nekakvu fizičku aktivnost pacijenta koju možemo preporučiti, a s obzirom da pacijenti vole uzimati razne suplemente, dodatke, onda i sa te strane možda ipak možemo donekle biti tu, kako bih rekla... Što bolja podrška. Pa da, kategoričniji, recimo reći ipak ovo možda ne, ovo ima više smisla i tako dalje. Znači nekako ipak precizni biti u svim tim preporukama. Naravno, što su ulazni parametri jasniji i izlazni su jasniji. Ono što se kaže garbage in, garbage out. I obrnuto. Hvala Davore, hvala velika što ste bili tu sa nama, podijelili korisne savjete, dali što više informacija, da što veće mase informišemo na najbolji mogući način. Evo, hvala na pozivu. Hvala što ste bili s nama u ovoj epizodi o savremenoj onkologiji, informiranim odlukama i životu između terapija. Veliko hvala doktoru specijalisti Davoru Kustu na jasnim i korisnim uvidima. Nadamo se da vam je ovaj razgovor pomogao da razumijete pitanja za onkologa, razliku među terapijama i život između tretmana. Podsjetnik sadržaja je edukativan i ne zamjenjuje savjet vašeg ljekara. Ako vam je epizoda bila korisna, pretplatite se na YouTube, podijelite je s nekim kome može značiti i pratite nas na Instagramu @fitgeneofficial, a više informacija možete dobiti na fitgene.ba. Pišite nam u komentarima šta želite da obradimo sljedeće. Do naredne epizode ostanite informisani i brižni prema sebi.